bolilo me je, ali nije mi ovome. Nedostupnost liječnika, dugi redovi u ambulantama, ogromne liste čekanja na preglede su slika i prilika našeg hrvatskog zdravstvenog sustava. Primjerice, na kardiovaskularne preglede građani čekaju do 7 mjeseci, na specijalističke preglede do godine dana, a na magnetnu rezonancu rekordnih godinu i pol dana. U Hrvatskoj u ovome trenutku nedostaje do 230 obiteljskih liječnika te oko 170 primarnih pedijatara, ginekologa i logopeda. 750 liječnika starije od 60 godina, a na specijalizaciji trenutno ih je samo 150, što znači da ako oni u ovom trenutku odluče otići u mirovinu, oko 300.000 građana bi ostalo bez svog izabranog obiteljskog liječnika. Su i državne i lokalne vlasti zakazale u svojoj ulozi da osiguraju učinkovitu primarnu zdravstvenu zaštitu koja je u prvom redu u nadležnosti lokalnih vlasti. Nisu se raspisivale specijalizacije, nisu se stipendirali niti stimulirali liječnici. Mladi liječnici bježe iz obiteljske medicine jer imaju najnižu plaću i dodatke na uvjete rada u sustavu, kao što se može vidjeti na našem primjeru u Đakovštini. Prebacivanjem loptice na lokalne vlasti da su oni ti koji zapravo trebaju i koji su dužni stimulirati mlade liječnike, omogućiti im stan, dati veće dodatke na plaću. Mi se sa tim slažemo i to sve stoji, ali se pitamo zašto nadležno ministarstvo sve ove godine je zanemarivalo primarnu zdravstvenu zaštitu, a posebice obiteljske liječnike. Lokalna samouprava bi trebala naći način da kroz stipendije i subvencioniranje stanovanja stimulirati mlade ljude da dođu raditi kod njih. Osnovni preduvjeti za demografiju, pogotovo u našem kraju, su zapravo porazni. Evo, Romana je spomenula problem pedijatra. Pedijatri u primarnoj zaštiti su nedostupni u većini ruralnih dijelova, posebice na istoku Hrvatske. To pomoć je našoj osječkoj bolnici koja je onda zagušena pacijentima, zato jer oni koji nemaju svog primarnog pedijatra moraju doći negdje. U pravilu idu ili na hitni prijem ili u bolnice. Uzimajući u obzir i sve probleme koje je kolegica Nikolić navela prije mene, postoji veliki problem oko pripravničkog staža koji se mora odraditi kako bi se dobila licenca za rad i kako bi liječnici mogli stupiti na tržište rada. No, država ga onemogućuje u potrebnoj mjeri, odnosno ne omogućuje ga u potrebnoj mjeri. Čeka se nekoliko godina da bi došli na red za stažiranje i mnogi se u tom periodu i odluče otići iz Hrvatske. Prometna izoliranost ruralnog prostora, o kojem smo kolegica Nikolić i ja već govorili, ako se sjećate i u prijašnjim presicama, ali Romana ga je spomenula i sad, su dodatni problem koji ograničava već i onako ograničeni pristup zdravstvenoj zaštiti mnogim našim starim građanima. Taj bi problem, bar djelomično, mogao biti riješen ustrojavanjem mobilnih ambulanti, palijativnih ambulanti i mobilnim ljekarnama koje bi bile u sklopu doma zdravlja, jedinica lokalne, odnosno regionalne samouprave. Ovakve probleme trebao rješavati taj takozvani projekt Slavonija i europski novac, nacionalni plan za obnovu i otpornost. Međutim, kako sada stvari stoje, i dalje ćemo graditi nove biciklističke staze, svlačionice lokalnih nogometnih klubova, društvene domove itd. A u Slavoniji dalje liječnika neće biti ni za lijek.